Lijepi pozdrav svima. U prošlim lekcijama pojasnili smo kako decimalni broj množimo sa 10, sa 100, sa 1000 i tako dalje. Dakle, kako decimalni broj množimo sa bilo kojom dekadskom jedinicom. E sad idemo na dijeljenje sa dekadskim jedinicama. U ovoj lekciji pojasnit ćemo dijeljenje decimalnog broja brojem 10. Pa idemo se prvo prisjetiti kako množimo decimalni broj brojem 10. Dakle, decimalni broj množimo brojem 10, tako da decimalnu točku pomaknemo za jedno mjesto u desno. Naprimjer, evo na jednom primjeru da se toga prisjetimo, 6,38 puta 10. Dakle, kako ćemo decimalni broj 6,38 pomnožiti sa 10? Tako da točku pomaknemo za jedno mjesto u desno. Ona će time doći ovdje između 3 i 8. I koji onda broj dobivamo? Imamo 63.8, znači 63.8. E sad je pitanje kako se vratiti nazad. Dakle, ako je 6,38 puta 10 jednako 63.8, koliko bi onda moralo biti 63.8 podijeljeno sa 10? Znači, s desna na lijevo idemo podijeliti. Rezultat bi onda morao biti 6,38. Malo ću obrisati ovo što sam označavala. Dakle, što ja sad moram onda raditi sa brojem 63.8 kad podijelim s 10 da bih dobila ovaj rezultat? Pa ovdje ću morati točku maknuti nazad, znači točku vratiti za jedno mjesto u lijevo. Prema tome, kako će se decimalni broj dijeliti brojem 10, a suprotno od množenja. Znači, kod množenja, kao što tu piše, kod množenja točku mićemo u desno za jedno mjesto, a kod dijeljenja ćemo ju pomaknuti za jedno mjesto u lijevo. Dakle, decimalni broj dijelimo brojem 10, tako da decimalnu točku pomaknemo za jedno mjesto u lijevo, dakle u suprotnom smjeru. Dakle, na primjer, kad imam 63.8 i želim ga podijeliti sa 10, kako dijelim s 10? Rekli smo, točku maknem za jedno mjesto u lijevo, znači točka će doći ovdje između 6 i 3 i onda ćemo imati 6,38. Dakle, 6,38. To je zapravo ovaj početni broj. Dakle, ovdje sam ovaj rezultat 63.8 podijelila s 10 i time sam dobila početni broj iz prošlog zadatka. Pa idemo malo sad taj postupak, znači pomicanje točke za jedno mjesto u lijevo, vježbati na zadacima. Dakle, evo nam i prvog zadatka, izračunaj. Pod A, 35.8 podijeljeno sa 10. Rekli smo, kod dijeljenja sa 10 točku pomičemo za jedno mjesto u lijevo. I ja učenicima obično preporučim da si naprave taj valić, znači točka prođe ispod petice, doći će tu između 3 i 5, ali nemojte je ovdje sad nacrtati ili napisati. Zašto ne? Pa ako je tu napišemo, onda ćemo imati u ovom broju dvije točke. Biće i ta i ova prijašnja. Ne mogu biti dvije točke, nego u rezultatu, kad ću rezultat pisati, onda mi tu između 3 i 5 mora doći točka. Znači, vi si na papiru kad ovo pišete, prst stavite tu gdje će ići točka, i zamišljite si da je sad tu točka, a ovdje je nema. Onda ćemo imati 3, točka, 5, 8. Znači još jednom 3, pa točka, pa 5, 8. Ajmo to zapisati, znači 3, točka, pa 5, 8. I koji je to broj? 3,58. Idemo sad riješiti B zadatak. 547 podijeljeno sa 10. Opet kod dijeljenja s 10, točku moram maknuti za jedno mjesto u lijevo. E, ali gdje mi je tu točka? Ovo je prirodan broj, u njemu nema točke, ali možemo je dopisati i to tako da time taj broj ne promijenimo. Dakle, gdje se u prirodnom broju skriva točka? Pa skriva se na njegovom desnom kraju i slobodno je tu i zapišite. A nakon toga idemo napraviti što smo rekli. Što? Kad dijelim s 10, točku mičem jedno mjesto u lijevo. Znači, ona će proći ispod sedmice i doći tu između 4 i 7. Znači, tu dolazi točka. I koji ću onda broj imati? Znači, imat ću redom znamenke 5,4.7. Još jednom 5,4.7. Znači, 5,4.7. Znači, koji je to broj? 54,7. Dakle, još jednom, kad imamo prirodni broj, u njemu zapišite točku na kraju.
time što ju tu zapišete, broj se ne mijenja, zaista se u prirodnom broju točka uvijek skriva na desnom kraju, i onda s tom točkom napravite ono što trebate. U ovom slučaju smo ju morali pomaknuti jedno mjesto u lijevo. Idemo sad na C zadatak. 2,8 podijeljeno sa 10. Točka nam je tu, idemo ju pomaknuti za jedno mjesto u lijevo. I onda točka dolazi ovdje. Kad mi točka tu bude, šta mi onda piše? Ja ću tu sa strane napisati što dobivam. Znači tu mi bude točka i onda 2,8. Znači točka pa 2,8. Jel' tako? Kad je točka došla tu, to je to. E sad, kakav je ovo broj? Kako se ovo čita? Učenici obično kažu to je 28, znači mogu ovu točku pobrisati. A da li je to točno? Pa nije točno. Gdje bi točka morala biti pa da ja nju mogu obrisati? Točka bi morala biti ovdje. Znači kada mi je točka na desnom kraju iza broja, onda ja nju mogu obrisati. E, onda je to broj 28. Ali, znači u ovom slučaju da, ali u ovom slučaju kad je točka tu, onda je ne mogu obrisati. Nego kakav je to onda broj? Pa to je broj u kojem moramo dopisati još jednu znamenku. Što ću dopisati? Kako se čita decimalni broj? Prvo moram prije točke pročitati koliko je cijelih. A šta nam tu prije točke piše? Ništa ne piše. Koliko je to onda cijelih ako ništa ne piše? Pa ako ništa ne piše, onda je 0 cijelih. Znači ovdje kad imate točku na početku broja, morate dopisati koliko je cijelih i onda u biti dopišete nulu. Jer ako ničeg nema, to je onda 0. Da li je ovaj broj u redu? Mogu li ga sad pročitati? Koliko je to? 0,28. E, ovo je u redu. Znači tu ću i napisati to rješenje. 0,28. Ajmo na D zadatak. 3,1 podijeljeno s 10. Opet kod dijeljenja s 10, točku mičem za jedno mjesto u lijevo. Znači točka će doći ovdje. I ajmo sad vidjeti što će nam pisati s lijeva na desno. Prvo će mi biti ta točka, pa 3,1. Znači točka 3,1. I koji je sad to broj? Mogu li ovu točku maknuti? Ne mogu. Mogla bi ju maknuti da je tu na desnom kraju. Tad da, ali ovdje ne mogu maknuti, nego ispred nje moram dopisati koliko je cijelih. Ako ništa nema, dopisujem 0 cijelih. Dakle, to je 0,31. Idemo na E zadatak. Prirodan broj 6 podijeljeno s 10. Ovdje opet točku moram maknuti za jedno mjesto u lijevo, ali ovdje točke nema. Što smo rekli, kad nema točke, gdje ju mogu dopisati, a da se time broj ne promijeni? Mogu je dopisati na kraju broja, jer je 6 isto što i 6 cijelih. I sad kad sam ju dopisala, time nisam ništa promijenila, sad moram napraviti što? Kad dijelim s 10, točku mičem za jedno mjesto u lijevo. Znači ona se miče i dolazi tu. I koji onda broj imam? Kad točka dođe tu, šta mi piše? Piše točka pa 6. Znači točka pa 6. Kakav je to broj? Ovu točku ne mogu izbaciti, mogu kad je na desnom kraju, ali ovdje ne, nego moram dopisati koliko je cijelih. Ništa cijelih, znači 0,6. Idemo na F zadatak. 0,6 podijeljeno s 10. Opet kad dijelim s 10, točku moram maknuti jedno mjesto u lijevo. Znači ona će doći tu. I da vidimo šta će mi tad pisati. Prvo će mi pisati ta točka, pa 0,6. Još jednom, točka 0,6, znači točka 0,6. I koji je sad to broj? Ispred moram dopisati koliko je cijelih, pa ako ništa ne piše, dopisujem tu nulu. Znači 0,06. Mogu li ovu nulu izbaciti? Odgovor je da ne. Usred broja se nikad nule ne mogu izbacivati. Nule koje se mogu izbacivati su one na zadnjim decimalnim mjestima, a tog ovdje nemamo. Znači ovo sve ostaje ovako kako je. 0,06. Naime, kad bih ovu tu nulu izbacila, onda bih dobila zapravo ovaj broj. Ovaj broj je 0,6 desetinki, a ovaj tu je 0,6 stotinki. A to nije isto. Znači, ne može se nula iz sredine broja izbaciti. Ajmo na G zadatak. Opet imam dijeljenje sa 10, pa ću točku maknuti za jedno mjesto u lijevo. Znači, sad je 0,06 podijeljeno s 10. Ajmo točku pomaknuti jedno mjesto u lijevo, točka će doći tu. Sad ću si opet sa strane zapisati što onda imam. S lijeva na desno, prvo mi je točka, ta koja se preselila, znači tu će biti točka, 0,06. Još jednom, prvo točka pa 0,06. Znači točka 0,06. I šta sad? Pa moram dopisati koliko je cijelih. Nulu tu dopišem i sad je to 0,006 ili 0,006
tisućinki. Mogu li ove nule iz sredine broja izbaciti? Ne mogu, te se nikad ne izbacuju. Znači, lijepo napišem 0,006 ili 6 tisućinki. Ajmo to još malo vježbati, samo da obrišem ovo što sam tu šarala. Dakle, idemo na sljedeće zadatke, još malo seliti tu točku. Evo H zadatak, 256,48 podijeljeno sa 10. Znači, opet točku mičem za jedno mjesto u lijevo, točka dolazi tu. Ajmo sad redom vidjeti što mi sve bude s lijeva na desno zapisano. Znači, prvo ide 2, 5, tu ide točka, 6, 4, 8. Ove točke naravno više nema, ona se preselila tu. Znači, još jednom 2, 5, točka, 6, 4, 8. Rekli smo 2, 5, točka, pa 6, 4, 8. 6, 4, 8. Dakle, 25,648 tisućinki. Tu ne moramo ništa uređivati, nikakvih nula viška nema, niti da nam nešto nedostaje u zapisu. Ajmo na idući, 82 podijeljeno s 10. Ovdje nam je opet prirodni broj. U prirodnom broju smo rekli dopišemo točku na kraju, time ništa u broju ne mijenjamo. I sad ju idemo preseliti. Rekli smo kad dijelimo s 10, selimo ju za jedno mjesto u lijevo, znači doći će tu. I kad dođe tu, onda imam 8.2. To je jednostavno 8.2. Ajmo na J. 1.7 podijeljeno s 10, opet točku mičem za jedno mjesto u lijevo, ona će doći ovdje. I kad idem s lijeve na desnu stranu, što će mi redom pisati? Prvo točka, pa 1.7. Ako počinje sa točkom, da li tu točku mogu izbaciti? Ne mogu, nego moram dopisati 0 cijelih ispred da mi piše koliko je cijelih. Evo, i to je 0,17. Ovo ću obrisati. Pa idemo na idući zadatak. K, 5 podijeljeno sa 10. To je prirodni broj, u njemu točku zamišljam tu na kraju, pomaknem ju jedno mjesto u lijevo, znači doći će tu i sad imam točka 5. Ako mi je točka tu, koliko je cijelih ispred nje? Pošto je ništa, znači 0,5. To je ovo što smo prije zapisivali ovako sa strane, pa smo onda uočavali da treba ići nula. Znači, probajte bez ovog zapisivanja sa strane. Znači, točka se makne tu, kad bude tu, prije nje piše koliko je cijelih. Ništa, cijelih 5, to je 0,5. Ajmo sad 0,5 podijeliti sa 10. Znači, točku moram pomaknuti za još jedno mjesto u lijevo, znači doći će tu, i onda mi točka bude tu. Znači, šta ću imati? Točka, pa 0,5. Još jednom točka, pa 0,5. A šta prije točke ide? Zamišljam tu nulu, znači 0,05. Kome treba, nek se zapisuje sa strane. Evo u idućem zadatku imamo 0,05 podijeljeno s 10. Znači, ajmo točku pomaknuti jedno mjesto u lijevo, doći će tu. Znači, tu će biti točka, pa onda 0,05. Znači, točka će biti tu. Koliko je cijelih prije nje? Ništa, znači 0,005. 0,005. Opet, ko treba, nek se zapisuje sa strane. Ono s točkom, pa dopisuje nulu koju treba. I zadnji N zadatak, 120 podijeljeno s 10. Ovo bih mogla riješiti tako da dopišem točku pa pomičem, ali neću. Nego ću se ovdje sjetiti da smo u nižim razredima učili, znači od prvog do četvrtog razreda. U nižim razredima smo učili da ako prirodni broj završava s nulom, onda se on dijeli sa 10, tako da mu jednostavno maknem tu nulu i šta mi ostane? Ostane mi 12. Znači, to znam iz nižih razreda. A što da sam to dijelila ovako s pomicanjem točke? Da li bih isto dobila? Evo, isti zadatak, 120 podijeljeno s 10. Da se nisam sjetila toga da mogu maknuti nulu, nego idemo kao ove gornje zadatke. Prvo dopišem točku na kraju, a zatim ju mičem jedno mjesto u lijevo. Točka dolazi tu. Šta onda dobivam? Imam 1,2.0. Još jednom, 1,2.0. Znači, 1,2.0. Koji je to broj? To je broj 12,0. Možemo li tu nešto srediti? A možemo. Kad je 0 na zadnjoj decimali, a to je ovdje, onda ju mogu izbaciti. I šta mi ostane? 12 i točka. A šta je to kad je 12 i točka na kraju? Ta točka na desnom kraju se jednostavno ne piše, nego je to prirodni broj, evo 12. Pa je li rješenje isto kao i tu? Je. Dakle, ako prirodni broj završava s nulom, možete se sjetiti toga da se on dijeli s 10 tako da izbacite tu nulu, znači ostaje 12. A ako se tog ne sjetite, nego dopišete točku i pomičete ju, opet ćete doći na isto, samo se sjetite, kao i ja ovdje, srediti rješenje.
Znači, sjetite se izbaciti onu nulu sa zadnjeg decimalnog mjesta. Evo, time smo pojasnili sve u vezi dijeljenja decimalnog broja brojem 10. Idemo na zadatke za vježbu. Dakle, predlažem da sad zaustavite video, da na papir zapišete ove zadatke, sami ih riješite, a nakon toga pokrenite video da provjerite svoja rješenja. Ajmo, zaustavite video sad. I evo nam i rješenja. Nadam se da ste sve točno riješili. U idućoj lekciji ćemo pojasniti dijeljenje brojem 100. Lijepi pozdrav svima!